Mašado tamo negdje na 11 metara, opet se igraju Zaprešićani s ovim ispucavanjem, gužva je pred Interovim vratima i Gavrilo pokazuje na bijelu točku. Gavrilo pokazuje na bijelu točku, treba vidjeti točno što se tu dogodilo. To je bilo dosta daleko od ove naše pozicije, netko će dobiti još i žuti karton od Interovih nogometaša, je li riječ o Komorskom. Pokušavamo odgonetnuti tamo tko će dobiti tu javnu opomenu Interovim redovima. Pripremio je Gavrilo karton. Okružili su ga Interovi igrači da vidimo što se tu događalo. Je li sudio ovdje igranje rukom, čini se, Begića? Možda će nam ovaj kut to otkriti. Ne, nije to Begić u pitanju, već Čabraja sa brojem 14. I Čabraji će biti dodijeljen i žuti karton strijelcu. Evo sad Tudora koji se tu šulja među branićima Dinova. Hajduk ovdje je tražio igranje rukom. Ponovno Filip Benković, to ćemo vjerujem imati priliku još jednom vidjeti. Ništa nije pokazao Marić, 0, to je rezultat nakon prvih 45 minuta. Evo još jednom te situacije, Benković tu je bio u svom 16-tercu, čini se igrao rukom, igrači Hajduka traže 11-terac, ali ništa nije pokazao Bruno Marić, ipak nije bio kraj, sada jest, gotovo je. Sudani, sada je zastavica ostala dolje i dalje Sudani, Sudani u 16 metara, Sudani pritrčava Bruno Marić i pokazuje na bijelu točku. 92. minuta, Sudani u dvoboju sa Goranom Milovićem, pokazuje Marić na 11. rad za goste. Tu će još biti, čini se, i dodatnih kazni, vidjet ćemo što će pokazati daruvarski sudac. Žuti karton drži u rukama i čeka da se smire ti Hajdukovi prigovori, no evo još jednom te situacije. Sudan je otišao naprijed, ovdje ga zaustavljaju Velasquez i Milović. Na kraju vidjet ćemo tko će od tog dvojca požutjeti prekršaj koji je počeo tu negdje izvan kaznenog prostora. Na kraju Marić pokazuje na bijelu točku i Dinamo ima priliku doći do pobjede u sudariti Eduardovim vratima. Dirnula, to ćemo ostaviti za neku drugu analizu. Ovdje je pogodak upisan Junioru Fernandezu. Spomenuo sam da je odigrao prvih 45 minuta dosta rezervirano, a evo ga u 70. minuti zabija za 3-0 Dinama. Srećom pa ima i malo vjetra ovdje u Zagrebu, dim od ovih ubačenih baklji brzo će se razići, nema prekida i utakmica ide dalje. 71. minuta. Ante Ćorić tu i Đurić se vratio pomoć i ovo će biti prekriša, vjerojatno i žuti karton za Šimunovića. Vidjet ćemo što kaže Bruno Marić, da, hvata se za džep i ipak kao da se malo predomišljao daruvarski sudac, proći će ovdje Jozo Šimunović bez ikakve kazne. S strane za goste, tamo je nešto jako opuknulo pored Eduarda, jedan predmet koji je pao na travnjak, sada nažalost još neki, to nije sigurno bilo ugodno za vratara gostućeg sastava tamo sa one tribine gdje su navijači gostuće momčadi. Vidjet ćemo sada tu situaciju, ako je naša kamera uhvatila taj trenutak, to je, kažem, vrlo, vrlo neugodno za Eduarda koji je
odmah zatražio prekid, sada naravno i ukazujemo se pomoć, pokazuje naravno gdje je problem Eduardo, to je bilo vrlo, vrlo glasno, a on je bio u neposrednoj blizini. Još malo će potrajati taj prekid, prilika da se podsjetimo zgoditakom susretu, 19. minuta, zabio je za domaću momčad Damir Zlomislić svoj prvijenac, igrač koji je stigao iz Rijeke na posudbu, a Dinamo je u 34. poravnao akcijom Junior Fernandez Antolić i na kraju strijelac Ante Ćorić. U međuvremenu se ovdje stvaraju uvjeti za nastavak susreta, bit će tamo sudačko podbacivanje. Mršić ubacuje iz kornera, na drugu vratnicu traže kazneni udarac, igrač iz Splita, 10. minuta, bit će samo aut za crvene, Rahmani je tukao. Vidimo onu situaciju kod Splitovog kornera. Rahmani je ovdje definitivno pogodio u ruku Gonsala i mislim da je ovdje trebao suditi kazneni udarac Ivan Bebek. Andez, dobar okret, Ćorić, Ćorić za Hođića. Hođić je srušen i Pejn pokazuje na bijelu točku 38. minuti. Ovo ćemo, vjerujem, vidjeti još koji put. Jako su ljuti igrači Intera. I pogledajmo to još jednom. Čini se da zaleđa nema. A čini se, barem ovako, da ni 11 terca baš nema. Da je prvo odbio loptu tamo Komorski.